Ponos Bosne i Hercegovine su svakako njeni sportaši i sportašice. Tako i 20-godišnja najbolja BH skijašica Elvedina Muzaferija danas ispisala historiju BH skijanja. Muzaferija je osvojila 29. mjesto i osvojila dva prva boda za Bosnu i Hercegovinu u svjetskom skijaškom kupu. Željko Komšić je u svoje ime kao ime predsjedništva Bosne i Hercegovine uputio čestitke Elvedini. Osjećaj izvanredan jer nisam očekivala ove prve bodove, ali eto, posebno nakon prve vožnje je super džija koja nije bila baš onako sjajna kako ja mogu, kako inače skijam, ali potrudila sam se u drugoj vožnji, dala sam svoj maksimum i uspjela sam doći do tih bodova. Meni je cilj bio ostvariti bodove u Europa kup, pa zatim u svjetskom kupu. Kada sam bila dosta blizu tog ostvarenja, samo mi je to bilo u glavi kako što prije dođe do cilja. Nisam baš puno trenirala slalom. Znala sam da moram dati sve od sebe. Sada idemo na Europa kup utrke u Austriji, pa onda Italiji. I vjerovatno ću voziti i narednu kombinaciju u svjetskom kupu u Crans-Montani u Švicarskoj.